Soundset Danas, 17:30. Como politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin, laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovati. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji, kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset Danas, 17:30. Fitch promijenio kreditni rejting Hrvatske u stabilni. Hrvatska pala na 81. mjesto konkurentnosti. Čačić objavio planove za hrvatske autoceste. Pusić i Vrdoljak brane podjelu Hrvatske na kontinent i Primorje. Soundset Danas. Dobili smo neočekivan vjetar u leđa, bonitetna agencija Fitch promijenila je prognozu hrvatskog rejtinga iz negativnog u stabilni, ali ostali smo na 3B. Jedan smo od rijetkih zemalja kojoj kreditni rejting nije pao, a napredak se odnosi u srednjoročnom planu za rješavanje fiskalnih izazova u državi. Profesor Fakulteta političkih znanosti Luka Brkić. Ovo je vjerojatno jedna od posljednjih etapa u tom našem putu kroz labirinte tih agencija koje će promatrati prije svega, kažemo, održivost svoje fiskalne pozicije kao pretpostavke za strukturne reforme. Ukoliko se tu ne pokrenu relativno brzo stvari, ukoliko tu ne budemo pokazivali ipak neke znake oporavka, vjerojatno će tada rejting biti u još većoj opasnosti nego što je danas. Još se čeka ocjena Moody'sa i Standard & Poor'sa, a Fitch navodi da su implementacijski rizici veliki, a da su izgledi za rast BDP-a slabi. Ključni izazovi vlade bit će daljnje smanjenje deficita te provedba strukturalnih reformi. Jedna dobra vijest za sobom vuče nekoliko loših. Nakon pada BDP-a i potrošnje, pad je vidljiv i na području konkurentnosti. Neslavne podatke predstavio je predsjednik Nacionalnog vijeća za konkurentnost Ivica Mudrinić. Nažalost, u protekloj godini, dakle do početka 2012. naša pozicija je pala na 81. mjesto. Dakle, odkliznuli smo za 5 mjesta na ljestvici. Podatke je na zanimljiv način protumačio ministar Željko Jovanović. Ono što možemo iz svega što smo čuli uvodno reći, da imamo lošu i dobru vijest. Loša vijest je da je Hrvatska na ljestvici konkurentnosti pala za 5 mjesta. Ako može biti dobra vijest, onda je ta vijest da ipak nije Hrvatska toliko nazadovala koliko su drugi brže napredovali. Naglasio je kako cilj mora biti u narednom razdoblju pomaknuti se za 30 mjesta, odnosno ući u top 50. Zato su potrebne strukturne promjene, rekao je Mudrinić, prvenstveno na onim područjima na kojima smo najmanje konkurentni. To je pitanje inovativnosti, financijsko tržište, poslovna sofisticiranost, institucije, efikasnost tržišta roba i efikasnost tržišta rada. I dok je Lijepa naša u tim kategorijama najmanje konkurentna, među prednostima ističu se korištenje interneta, kvaliteta cesta te broj prijavljenih patenata. Recimo i kako se na prvom mjestu ljestvice, koja broji 144 zemlje, nalazi Švicarska, a među najkonkurentnijim zemljama na svijetu su i Singapur, Finska, Švedska i Njemačka. Hrvatska, koja je dakle na 81. mjestu, našla se između Makedonije i Armenije. Soundset Danas. Prvi potpredsjednik vlade Radimir Čačić sastao se s gradonačelnikom londonskog Citya Aldermanom Davidom Wootonom, s kojim je razgovarao o projektu Zagreb na Savi. Ali Wooton je tek pravi interes pokazao za riječku luku. Važna je modernizacija luke te poveznica sa željeznicom kojom se otvara koridor s juga i istoka. Za taj dio se često koristi riječ rijeka Gateway, gdje do izražaja dolazi ta poveznica prema sjevernom i istočnom dijelu Europe, koja po mom mišljenju ima smisla. Hrvatska je pred ulaskom u Uniju, što podržava i Wooton. Ministar Čačić je podsjetio kako se iduće godine kreće s javno-privatnim partnerstvom na području škola u Varaždinskoj županiji, Dubrovniku, Međimurju i Zagrebu. Osim škola, kojih ima puno, ali su relativno manje po investicionom veličini, imate nekoliko bolnica i imate najveći projekt, objekt pravosuđa na lokaciji u zapadnom dijelu grada. Ukupno je to red veličina otprilike 1.800.000.000. To je prvi blok sa kojim izlazimo. Samo u školama je, to je red veličina oko 1.000.000.000 samo u obrazovanju.
S današnjim je danom krenuo i natječaj za monetizaciju hrvatskih autocesta. Budući koncesionar bit će zadužen za upravljanje i održavanje, a ministar je objasnio i detaljnu proceduru. Zadržavamo vlasništvo, definiramo porast cijene sa inflacijom, zadržavamo potpunu kontrolu nad svim tehničkim parametrima, tako da autocesta nakon perioda korištenja 30 ili 35 godina kroz koncesiju mora imati istu raznu kvalitetu kako ima danas. I nakon toga ti koji nude upravljanje i održavanje moraju reći šta je cijena. A mi ćemo reći da li nam je prihvatljivo ili ćemo se zahvaliti. Naglasak ide na jednokratnu koncesiju, a ne na prodaju kako se nagađalo u javnosti. Soundset Danas. I Vusa Nadi. U nastavku suđenja za aferu Fimi Media, u kojoj se za izvlačenje novca iz državnih tvrtki preko te agencije tereti Ivo Sanader, rizničar Mladen Barišić i cijeli HDZ, svjedočio je bivši predsjednik uprave Hrvatskih autocesta Stjepko Boban. Nada sve konfuzno svjedočenje pretežno se vrtilo u krug koji se sve više stezao oko Mladena Barišića. Svjedok je u nekoliko navrata potvrdio da je Mladena Barišića poznavao, ali ipak nedovoljno dobro da bi s njim sjeo za stol. Iz tog razloga ga je bivši ministar prometa Božidar Kalmeta pozvao na ručak u zagrebački restoran Balta. Boban ističe da je mogući razlog spomenutog upoznavanja bio... Ja mogu samo nagađati u smislu da mi se pokaže važnost te osobe i da možda eventualno, ali to su čista nagađanja, poslije se od mene vjerojatno mogu zahtijevati neke takozvane, ne znam, možda krivo sad govorim, bilo kakve usluge, bilo što bi mene onda ponukalo da smatrim da je to tako. Iako naknadno ističe do toga nije došlo, jednom je, kaže, u svom uredu primio Nevenku Jurak kako bi mu ona prezentirala usluge koje Fimi Media nudi. Nakon toga on je tu agenciju, što je bila uobičajena praksa, preporučio Vijaduktu i Hidroelektri. Nedugo nakon sastanka u zagrebačkom Baltazaru uslijedio je još jedan sastanak, ovaj put u prostorijama vlade pred izbore 2007. Ističe kako su uz njega bili nazočni direktori 20 javnih poduzeća. Uvodni govor održao je Ivo Sanader, naglašavajući kako je stranci potreban novac kako bi iznova dobili izbore. Za konkretiziranje ove akcije rekao je da se obratimo Mladenu Barišiću, a time samo želio preporučiti određene tvrtke i PR agencije s kojima bi ta državna poduzeća radila. Gospodin Sanader nije nikad eksplicitno prema nama spomenuo bilo kakvo ime. Kako smo sjedili za stolom u jednom momentu tih razgovora, mislim da se on nagnuo prema gospodinu Barišiću i pitao kako se zove ime te tvrtke, i ovaj mu odgovorio Fimi Media. Međutim, odgovorio njemu, a ne prema nama okupljeno, ako smo sjedili preko puta stola. To je bila jedan detalj, a drugi detalj koji mi je ostao osjećano, da je gospodin Maček, kada je ušao, mislim da je malo zakasnio, spomenuo televiziju za jedan. Ivo Sanader zadovoljan je tijekom suđenja. Ono što vidimo iz iskaza svih svjedoka, ja se ne bih posebno osvrtao na gospodina Bobana, ali evo dojam je da optužnica apsolutno ne stoji. Jer sve što svjedoci, a ovo su svjedoci DORH-a, praktički ni u čemu ne potvrđuje optužnicu. Nastavak suđenja predviđen je u ponedjeljak, a na klupu za svjedoke sjesće nekadašnji šef uprave Hrvatske pošte Andrej Sardelić te član uprave Hrvatskih šuma Božidar Longin. Soundset Danas. Otkako je vlada donijela odluku o novoj regionalnoj podjeli Hrvatske na kontinentalnu i primorsku, sindikati, župani i opozicija ističu negativne strane, dok podjelu brane vladajući. Ino ministrica Vesna Pusić. Razlog za to je da se od početka ulaska Hrvatske u Europsku uniju omogući svim dijelovima Hrvatske da po najpovoljnijim okolnostima koriste sredstva iz europskih fondova. Da se to nije dogodilo, patio bi sjeverozapad zemlje, jer ne bi imao mogućnost korištenja sredstava iz fondova po najpovoljnijim uvjetima, od kojih je možda i najznačajnije financiranje do 80% ukupne investicije. Ministar graditeljstva Ivan Vrdoljak ne smatra da će Slavonija biti zakinuta. Podjela na 200.000 i regije, nitko ništa ne gubi, a dobija čitava Hrvatska. Kako dobija čitava Hrvatska, tako dobija i Slavonija i Baranja. Dobija šansu da iskoristimo maksimalno sredstva koja su pred nama. Cijeli sustav je dobro osmišljen, tvrdi Vrdoljak, čak i komunikacija s terenom, te poručuje ozbiljnim ljudima, političarima i županima da se informiraju prije nego dignu prašinu. Soundset Danas. S ciljem otvaranja novih radnih mjesta, HSLS je vladi predstavio svoj prijedlog fleksibilnih modela rada. Predsjednik HSLS-a Darinko Kosor. Mi ne supljamo u dobru volju, ali jednostavno ne vidimo u prvih 9 mjeseci, a ne vidimo ni nikakve nove najave da imaju političke hrabrosti provoditi određene radikalne reforme. Znači,
premijer i ministri govore o promjeni radnog zakonodavstva, ali to nije niti na vidiku. Ono što mi ovdje predlažemo pod točkom 1 je da se hitno ide u radikalnu promjenu radnog zakonodavstva. Kako su naglasili, radije izlazi iz krize, a kako bi se tržište rada poboljšalo, treba, prema mišljenju bivše pomoćnice ministra gospodarstva Renate Šeperić-Petak, napraviti sljedeće. Mi predlažemo objedinjavanje pa svih zakona. Na drugoj mjeri mi predlažemo decentralizaciju Zavoda za zapošljavanje i što kvalitetnijeg radnika. Na trećem slajdu mi predlažemo promjenu u smislu organizacije rada i to kroz podjelu radnog mjesta, dijeljenje radnika, rad od kuće, kontakt. Jedan od ciljeva je da se jedno radno mjesto s punim radnim vremenom dijeli na dva ili više zaposlenika. To bi bilo pogodno za mlade koji stupaju na tržište rada, ali i sve one koji su dugotrajno nezaposleni. HSLS-ovci predlažu rad od kuće, koji bi bio primjenjiv prvenstveno za majke s malom djecom, osobe s invaliditetom, te one koji se brinu o starijim i bolesnim članovima obitelji. Nadalje, predlaže se i mogućnost javnih radova za korisnike socijalnih naknada. Naravno da su korisnici socijalnih naknada različitih životnih skupina, različitih fizičko-tjelesnih sposobnosti, no međutim iz broja korisnika socijalnih naknada ja vjerujem da kroz provođenje malih komunalnih akcija da bi svaka jedinica pa lokalne uprave, samouprave i županija mogli raspolagati određenim brojem mogućih sudionika ovih akcija. Sad se čeka Mrsićev odgovor. Soundset Danas. Broj zaraženih virusom zapadnog Nila je puno veći nego što Srbija priznaje. Naime, službeni podaci govore o 21 osobi, no lokalni radio javlja da na klinici za infektivne bolesti leži još 20 pacijenata za koje se sumnja da su zaraženi. Čekaju se rezultati analize, a liječnici upozoravaju kako nema opasnosti od epidemije. U Hrvatskoj još nije zabilježena zaraza. Jedino su konji zaraženi, no opasnosti od prijenosa zaraze nema, ističe doktorica iz Zavoda za javno zdravstvo Tatjana Nemet Blažević. Uzmem da se u medijima pojavljuju natpisi o prisutnosti u našim susjednim zemljama, konkretno Srbiji, a ima u Europi još u nekim zemljama zabilježene slučajeve. Može se reći da za sada situacija je takva da se ljudi ne moraju bojati. Kako se prenosi bolest? Sa čovjeka na čovjeka se ne prenosi i sa životinja na čovjeka se ne prenosi, nego samo putem uvoda zaraženog komarca. Dodajmo za kraj kako je riječ o bolesti koja u 80% slučajeva nalikuje prehladi ili gripi. Nije opasna, a vrlo rijetko se može pojaviti kao teža bolest u obliku upale mozga ili moždane ovojnice. Soundset Danas. Kutjevo DD zajedno sa svojim kooperantima započelo je berbu graševine te najzastupljenije sorte u Hrvata. Ove godine, nažalost, vremenske prilike s dugotrajnim sušnim razdobljem nisu bile naklonjene vinogradarima. Urod je smanjen, a slador puno veći nego li je to uobičajeno, pa će pune ruke posla imati i podrumari. Ovogodišnja berba graševine, kaže Damir Špoljarić, član uprave Kutjeva DD za vinogradarstvo, krenula čak 20 dana ranije. Sladori su visoki i zbog tog intenzivno i radimo berbu graševine, jer svi znamo da je trenutno trend u Hrvatskoj, trend u Europi, nisko alkoholiziranih vina sa voćnim aromama, blagih i laganih vina. Da to uspjeli i mi proizvesti, intenzivno beremo graševinu da nam ne sladori otišli van kontrole. Ogroman posao će donijet novi trend vina pod rumarima. S gotovo 900 hektara vinograda Kutjevčani ove godine planiraju proizvesti oko 6 milijuna litara vina, od kojih će 30% zahvaljujući kvaliteti završiti na inozemnom tržištu. Evo, baš jučer smo imali poslovne partnere iz Češke koji su jako zainteresirani za kutjevačka vina. Zainteresirani su za stanje u vinogorju, odnosno za stanje u vinogradima. Da li će biti tržnih viškova i na godinu za njih? Kutjevčani su spremni za otkup svih tržnih viškova grožđa, no nažalost ove godine zbog suše koja je značajnije smanjila urod, tih viškova neće biti. Iako otkupna cijena grožđa još nije službeno objavljena, ona bi po kilogramu trebala iznositi 3,5 kune za grožđe s 83 eksela sladora. Soundset Danas.
situacija uoči američkih predsjedničkih izbora lagano se zahuktava, pa su i poznati počeli javno odabirati svoje favorite. Iako je prema anketama Obama u blagom vodstvu, u stopu ga prati Mitt Romney. Upravo se na njegovu stranu svrstao i takozvani nepobjedivi čovjek na svijetu, Chuck Norris, koji je u video poruci sa suprugom upozorio Amerikance da odaberu promjene, jer će ih u suprotnom snaći 100 godina tame. Hi, I'm Chuck Norris. Bok, ja sam Chuck Norris. Sve što je potrebno za trijumf zla jest da dobri muškarci i žene ne učine ništa. Veliki predsjednik Ronald Reagan kazao je sloboda od odumiranja nikad nije dalje od jednog naraštaja. Nismo ju prenijeli našoj djeci krvnim vezama, stoga se moramo za nju boriti i zaštititi je i predati je djeci da radi to isto. Ujedinimo se za našu zemlju i neka Bog nastavi blagoslivljati Sjedinjene Američke Države. Vidimo se na izbornim mjestima. See you at Soundset Danas. Sport. Uoči prve kvalifikacijske utakmice s Makedonijom, trener reprezentacije Alen Bokšić ističe kako će na večerašnjem treningu raditi više na specifičnoj taktičkoj pripremi utakmice. Imamo jedan jedini cilj, jednu jedinu opciju, a to je pobjeda. Bez obzira što je Makedonija momčad koja svaku momčad u našoj skupini će dovesti u probleme. Upoznati smo jako dobro sa njihovim stilom igre. Međutim, to je nešto što nas ne bi trebalo previše zanimati. Nas zanima naša predstava, naša igra i naša želja za pobjedu. Bokšić tvrdi kako uz sav respekt koji imaju prema Makedoniji i defenzivnoj igri koju igraju, Hrvatska mora dokazati da je favorit, te tako pobjedom opravdati očekivanja. Svoj dolazak u Zagreb najavio je Mourinho. Bokšić smatra da je to velika stvar za cijelu reprezentaciju. On ima sigurno svoje neke razloge zbog kojih je tu. Jedan od njih je Luka Modrić. Drago nam je, nastojat ćemo i njemu pokazati da smo kvalitetna i dobra momčad. Nastojat ćemo nešto pokazati, možda što on ne zna o nogometu da vidi. Zezam se. U svakom slučaju, drago nam je. Imamo i na taj način nekakvu podršku od jednog takvog eminentnog stručnjaka. Ivica Olić kaže kako mu neće biti teško čekati priliku s klupe. A nikada nisam ni u reprezentaciji, isto tako i u klubu, a bio sam u takvim situacijama da sam bio demotiviran ako sam sjedio na klupi. Dapače, čekao sam pa bilo tamo i 5 minuta i 10 da dobijem svoju šansu i da pokušam da iskoristim. Tako će biti i u buduće i u klubu, a i u reprezentaciji dok ja budem dolazio i igrao. Marin Čilić pokušat će po prvi put u karijeri izboriti polufinale US Opena. U četvrtfinalu igra protiv olimpijskog pobjednika Britanca Andy'a Murray'a i to nakon što se okončaju mečevi koji su jučer prekinuti zbog kiše. Čilić i Murray do sada su igrali 7 puta, Škot ima čak 6 pobjeda. No treba spomenuti da je Čilić jedinu pobjedu ostvario baš na US Openu i to prije 3 godine u osmini finala. Soundset Danas. Stigli smo do kraja emisije koju je realizirao Teo Tvrdeić. Vodili Željka Šaponja. I Dino Milić. Novinari Bruno Perić. Franka Brajnović. Ana Marija Hrvojić. Marko Štefelić. Josipa Tonković. I Verica Rebrina. Urednik Matija Trupinović. Direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset Danas. Vrijeme. Sutra se očekuje promjenjivo s mjestimičnim oborinama, a prema kraju dana očekuje se potpuno ili postupno razvedravanje. Jutarnja temperatura zraka od 15 do 20, dok se popodne očekuju temperature do 28. Soundset Danas. Info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Na većini se cesta vozi bez poteškoća i zastoja osim na dionicama gdje traju radovi. Oprezno treba voziti po mjestimice mokrim i skliskim kolnicima u Lici, Dalmaciji i na dijelu sjevernog Jadrana. Slušali ste Soundset Danas. Soundset Danas.